selo Drenča, istočno od raja, istočno od raja. Lijepo selo, puno običaja, puno običaja. Drijene čaje, simbol Maljenice, simbol Maljenice. Sve od Bučja pa do Nakolice, pa do Nakolice. Sve ljepote sela, sve ljepote sela. Samo soko i njegovo oko, i njegovo oko. Sivi soko, pjeva nam u letu, pjeva nam u letu. Drijene čaje, jedina na svijetu, jedina na svijetu. Selo lijepo, veselo i fino, veselo i fino. Pjeva jakša, i sa njime Ivo, i sa njime Ivo.